Miljaniče, poslaniče, 63 su ti godine. Ja ne smijem ni izgovoriti šta će se desiti kad napuniš te godine. Ali znam šta je bilo prije 23 godine. Tačno prije toliko vremena bio si u pećini Hira. Hatidža je još uvijek živa i imao si se kome vratiti. Vrijeme ide dalje, brzo ide. Sad si ponovo u pećini sa tvojim najboljim prijateljem, Ebu Bekrom. Eto te u Medini sad. Vrijeme tako brzo leti. Na bedru si, Miljaniče, na Uhudu, na Hendeku. Vrijeme brzo prolazi. Ponovo si u Meki, pa opet ponovo u Medini. I tu ćeš ostati sve do... Ne, ne smijem izgovoriti. Oprosni je hadž poslaniče. Muslimani ko ukopani slušaju tvoje zadnje riječi. Niko ne može sebi da prizna da odlaziš sa ovog svijeta. Niko ne može da prihvati tvoje riječi. Ja ne znam da li ću se s vama ikad više sresti na ovom mjestu. Oči su im plačne i ostaće tako zauvijek kad god te se sjete, Miljaniče. Poslaniče, odlaziš sa ovog svijeta i dijeliš svojih posljednjih 7 dinara koje imaš. 12. Rebiju Levela u 63. godini života ruka ti je klonula, otišao si svom gospodaru kao zadnji Božiji poslanik.